Super! Ova zagonetka mi se učinila zanimljivom i moram reći da dosta ljudi nije iz prve znalo ovo riješiti. Dakle, kava se lijeva odozgora i pitanje je kroz ove cijevi i posude koja će se šalica prva napuniti. Ostavit ću sada pauzu od 2 minute da pokušate odgonetnuti. Kasnije ću pokazati rješenje, ali onaj tko zaista želi sada riješiti ovaj problem, neka stisne pauzu i neka ga pokuša samostalno riješiti. Bez rješenja koje će biti na kraju prikazano. Evo, nadam se da ste uspjeli doći barem do nekakvog rješenja. A sada ću prvo pokazati koje šalice se neće napuniti. Dakle, imamo sljedeću situaciju. Ovdje je barijera, dakle brana je ovdje. Dakle, šalica 4 neće se uopće napuniti. Možemo dalje. Ovdje je također barijera. Zatvorena je cijev. Dakle, niti šalica 9 neće se napuniti. Idemo dalje. Ovdje je također zatvorena cijev. Dakle, niti šalica 7 uopće se neće napuniti. Jedino što je ostalo, to je šalica 5. Evo, nadam se da vam je bilo zanimljivo i da ste uživali u ovom specifičnom zadatku koji ima ovako malo trikove u sebi. Hvala lijepo, danke, thank you, merci, grazie, falje mi derit, obrigado, šukran, sie, spasiba. Super!